Uzmimo samo ono što se naziva deja vu, kada se nekoliko ljudi sretne, a čovjek zna što će se dogoditi za trenutak, da netko sada treba prići i pitati nešto. I nekako je šokiran, kako to? O čemu se radi? Opet, kako kaže što je reinkarnacija i sve teče po istom scenariju. Sve je u petlji, a mi trčimo uokolo kao hrčak na kotaču, je li tako? Ili uđeš u neku alternativnu stvarnost? Da, uđeš u stvarnost koju si doživio. Negdje na skretanj. A zašto čovjek vidi? Zapravo, mnogi se susreću s tim. Većina ljudi susreće se s tim fenomenom? Da, susreli su se. Ja bih to rekao ovako, barem jednom u životu svi se susretnu s tim. Zašto se to događa, jednostavno pitanje? Zašto? Tanjuša, sviđaš mi se. Na pitanje odgovaraš pitanjem. Iako se čini da nisi iz Odese, ali sigurno si bila tamo. Da, bila sam tamo. Odesa je imala utjecaja prijapel. Da, odite više u Odesu na odmor i naučit ćete komunicirati s ljudima, kako kažu. Odgovorimo. Zapravo sve je vrlo, vrlo jednostavno. Imamo svijest. Svijest svakog čovjeka je individualna, ali je dio cijelog sustava. Ako govorimo jezikom alternativnih ideologa, da tako kažemo, to je ujedinjena globalna svijest, univerzalni um, apsolut i slično. Ako govorimo jezikom religije, to je sotona, dok su demoni naša svijest. Drugim riječima, to je mračni svijet ili nešto drugo, nebitno, to je materijalni svijet. Dakle, u vezi s tim, ako nas kao osobnost svijest kontrolira, onda Živimo kao pijuni na šahovskoj ploči samog djavola. I on se s nama igra, gradi svoje partije i svoje igre. Ovdje u određenom stanju, kada je čovjek u privremenom stanju, on kao osobnost to može zapaziti. A to se zove efekt buđenja osobnosti, što znači dejavu efekt. Osobnost razumije što se događa. I vidi sve jasno. Već iz proširene percepcije opaža cijelu sliku kao osobnost i zna što će se dogoditi idući tren. Dakle, gledali u budućnosti ili ne? Jednostavno pitanje. Da, ispada da vidi scenarij. Da, ona vidi scenarij. Zna što će se dogoditi u kratkom roku. Zašto su neki ljudi s ovom vještinom mogli predvidjeti daleko u Zašto su nešto predvidjeli, a često se poklopilo? Zato što su vidjeli scenari. Scenari samog sustava. Ali bilo i grešaka. A zašto dolazi do grešaka? Zato što se umješaju oni koje sustav ne vidi i ne može kontrolirati i radi obrnutim koracima. Jednostavan primjer. Nas troje stojimo i razgovaramo. Nas troje, ja, ti i naš prijatelj. Dakle, razgovaramo. I kod našeg prijatelja se javi deja vu efekt. Zna da nam se mora pridružiti i četvrti. Ako u ovom trenutku ništa ne učini, pridružit će nam se i četvrta osoba, a mi ćemo reći točno ono što je naš prijatelj vidio. Ako se okrene i ode, sve će se promijeniti. Cijela će se igra u potpunosti promijeniti, a raspored na šahovskoj ploči bit će potpuno drugačiji, a sustav je prisiljen trošiti energiju i vrijeme na preuređivanje svoje igre. Da, smjera. Upravo tako. Preslagati. Da. Stoga sve dok smo podređeni svojoj svijesti, ne možemo promijeniti ni svoju, ni sudbinu bilo koga drugog. Ali kada postanemo slobodni kao osobnosti, možemo promijeniti sve. Pa vratimo li se kreativnom društvu? Vjerujem da je to ljudima važno razumjeti. Moći ćemo izmijeniti onaj scenarij koji nam je napisan. Zašto? Zato što smo mi zapravo ljudi i u svakome od nas postoji dio duhovnog svijeta. Umeđu vremenu, oprostite, upravo je duhovni svijet taj koji stvara svemira. Nije li tako? Dakle, možemo sve, prijatelji, ako želimo. Igore Mihajloviću, htjela sam postaviti i sljedeće pitanje. Rekli ste da je čovjek iskusio deja vu, tako kažemo, i ga je više puta na ovaj ili onaj način. Ipak, zašto svijesti nije korisno da čovjek bude što češće u ovom stanju? Jer čovjek počinje svačati iluzornost i patvorenost ovoga svijeta. A budući da je ovaj svijet umjetan i iluzoran, to je prvo. Drugo, svaki takav učinak je slobodan udah za osobnost. Ali svijest odmah počinje napadati, sve uljepšavati i sve voditi u magiju. Jednostavno pitanje, ako ovu vještinu koristimo dovoljno često ili što više počnemo upravljati njome, shvatit ćemo što je magija, što je trodimenzionalnost i što je duhovni svijet. Što ćemo izabrati? Ako ovladamo iskustvom i znanjem, nikada nećemo zamijeniti duhovni svijet bilo kakvom iluzijom ovoga svijeta. Nikada